Pjesme u noći, 11. svibnja. Više u sreću je davati nego primati. Dijela 20, redak 35. Komentar. Naš je gospodin Isus najsjajniji primjer samoodricanja u korist drugih. On je bio bogat, budući da je posjedovao duhovnu prirodu sa svom njenom slavom i čašću. Ipak, zbog nas je postao siromašan, uzimajući ljudsku prirodu, kako bi mogao otkupiti čovječanstvo. U tu je svrhu predao svoj život na Kalvariji, kako bismo mi kroz njegovu žrtvu mogli postati bogati, posjedujući božansku naklonost i bogatstva božanske milosti u Kristu. Čak i su nasljedstvo s njim, koji je sad naš uzvišeni gospodin, s desna božanskog veličanstva. Međutim, kako bismo postigli to su nasljedstvo s njim, moramo učiti o njemu kako bi ga mogli oponašati, imati njegov duh i dijeliti s drugima što nam god on da, bila to materijalna ili duhovna milost. Bilo da nahranimo ili obučemo druge, posebno one iz kućanstva vjere, materijalno ili duhovno, već kako nam okolnosti mogu nalagati. Čitamo ponovno tekst. Više u sreću je davati nego primati. Dijela 20, redak 35. Himna koju večeras pjevamo je pod rednim brojem 191. Nisam svoj, nego Isusov, koji me krvlju kupi. Rado prihvaćam poruku, ja pripadam Kristu svom. Nisam svoj, o nisam svoj, Isuse, pripadam ti. Sve što imam, čem se nadam, tvoje je za vječnost svu. Nisam svoj, Kristu spasu mom, vjerujući dajem sve, sve mu predajem u ruke, za sve vijeke vjekova. Nisam svoj, o nisam svoj, Isuse, pripadam ti. Sve što imam, čem se nadam, tvoje je za vječnost svu. Nisam svoj, vrijeme, talente, sve donosim Kristu sad, da se koristi u službi na slavu kralja moga. Nisam svoj, o nisam svoj, Isuse, pripadam ti. Sve što imam, čem se nadam, tvoje je za vječnost svu.